Dobar dan, moje ime je Helena Sajk i naš današnji trening započet ćemo u Magic Wellu, ženskom fitness centru na Savici. Nakon što smo se zagrijali, odradili vježbe za trbuh, vježbe snage i vježbe izdržljivosti, na red su došle i naše ruke. Vježbe za ruke jačaju biceps, triceps, ali i gornji dio leđa. Vježbe za ruke pomoći će nam se riješiti masnih naslaga oko pazuha i na leđima. Prilikom izvođenja ovih vježbi bitno je paziti na pravilno držanje. Da ne duljim, krenimo s vježbanjem. Prva današnja vježba su kružići sa ispruženim rukama. Za bolje rezultate i pojačan trening preporučila bi svakako težinu u rukama. Znači možete koristiti bučice ili vodu od pola litre u obje ruke. Položaj tijela zauzet ćemo tako da ćemo napraviti jedan lagani raskorak, uzet ćemo bučice u ruke i radit ćemo kružiće. Kružiće radimo 15 naprijed i 15 natrag. Ovu vježbu izvodit ćemo 30 sekundi. Kod ove vježbe važno je napomenuti da rade mišići ramenog zgloba, triceps i biceps zajedno. Pa krenimo. Iduća današnja vježba je vježba za triceps, koji je kod nas žena vrlo kritična zona na području ruku. Ovu vježbu izvodit ćemo tako da ćemo zauzeti jedan lagani raskorak u polučučnju, što znači da ćemo imati opterećenje na donji dio tijela. Ruke su nam uz tijelo i savijene u laktu. Uzet ćemo bučice ili vodu od pola litre uz tijelo i spuštat ćemo i podizat podlaktice lagano prema dolje. Važno je napomenuti kod ove vježbe naravno pravilno disanje. Kad podižemo podlaktice radimo udah, kad spuštamo izdah. Ovu vježbu radit ćemo 30 sekundi. Pa krenimo. Iduća vježba je vježba za ruke i prsni koš. Ovu vježbu radit ćemo tako da ćemo zauzeti lagani raskorak u polučučnju. Ruke su nam savijene uz tijelo i podignute lagano prema gore. Uzet ćemo bučice i radit ćemo otvaranje i zatvaranje. Ovu vježbu radit ćemo 30 sekundi. Pa krenimo. Drage naše dame,
pošto nam je ostalo još malo vremena do same ženske DM utrke, predlažem da pojačate trening, da vježbate s nama pola sata dnevno kako bi spriječili istezanje mišića, a ujedno će vas to pripremiti za kondiciju i formu za samu utrku. Vidimo se na sljedećem treningu i doviđenja!